Veoma često nam dolaze pitanja o vrstama injekcija. Rekli smo da postoje dvije vrste injekcija. Imamo injekcije koje su protiv bolova, anestezije, pa čak i vakcine. Sve to, znači, kažu islamski učenjaci, ne kvari post. Vakcine, anestezije, injekcije protiv bolova, ne kvari post. Za razliku od injekcija ili infuzija koje su hranljive, daje u se čovjeku ciljano da se ojača njegovo tijelo i njegov organizam, takve injekcije takve infuzije kvari post. Pa naučimo jedno veliko pravilo da ne moramo svi po, po, pojedinačno pitati ova injekcija, ona injekcija. Ako je injekcija samo zbog lijeka ili ako je znači anestezija da umanji bolove, ne kvari post. Ako je hranljiva, daje se čovjeku da bi ojačao njegov organizam, njegov imunitet, to kvari post.